Najmlađa žrtva imala je 17 godina, a najstarija 77. Jelica Zečević svjedočila je ubistvu svog supruga, djevera i svekra. I on meni kaže ili da te silujem i da te spasim, Milan. Ja kažem, ja nisam stigla ni trepnuti. Ja ne znam da li sam ni živa, ni da li sam pipam se, da li sam živa, da li sam mrtva. Uopće ogrenula pušku, stresa u njeg nekom me odvuče tamo. Na današnji dan prije 27 godina dio sela Sijekovacu u kojem su živjeli Srbi je zapaljen, ali stradanje civila u ovom dijelu Bosne i Hercegovine nije završeno. Konačan broj žrtava nije utvrđen, a za nekim od Sijekovčana se još uvijek traga. Pomen na stradalim, osim porodica, odali su i najviši državni zvaničnici. Stradanje u martu 92. godine je bilo stravično po činjenici da na ovim prostorima još nije ni počeo rat i da su to bile žrtve civilne ubijene na pragovima svojih kuća, u svojim kućama, tu gdje su živjeli, gdje su rođeni. Bezdušno u njih je pucano, samo zato što pripadaju našem narodu. Zločin u Sijekovcu počinili su pripadnici hrvatskih snaga potpomognuti formacijama iz Bosne i Hercegovine. Pred pravosudnim organima u Bosni i Hercegovini odgovaralo je jedno lice, Zemir Kovačević, koji je osuđen na 10 godina zatvora.